šesti red. Jeste, šesti red, sjedala su 4, 5 i 6. Velika gužva na priredbi u Splitu koju su organizirali SNV i Vijeće nacionalnih manjina Splitsko-dalmatinske županije. Nije kliše, zbilja se tražila karta više. Dajte 9 i 10, jedno ostavite ako ko naleti pa ćemo. Tradicionalnu glazbu Balkana u izvedbi akademskih glazbenika Etno Dua Kalem iz Srbije slušala je i publika s kontinenta. Došli smo zbog Kalema, žena i ja iz Zagreba, jako nam puno znači ta muzika, slušamo je cijelo vrijeme, melem je za dušu, nešto pobuđuje u nama, znamo sve te pjesme, stvarno su divni ljudi. Ova uspješna priredba kao i multinacionalna publika pokazuju da u Splitu ima mjesta kulturi, pa čak i ako dolazi iz Srbije. Koncert je popunjen, dakle mjesta su popunjene do zadnjega, neki su nažalost morali i ostati bez karata, što govori da smo pogodili sa programom. Svi osuđuju incident u studenome kada je grupa muškaraca prekinula dane srpske kulture na Blatinama, te kažu nemaju straha. Ne, nisam ga ni onda imala. Tako da sam otišla, jer sam željela to gledati i zamjerava što se to dogodilo. To ovom gradu ne treba, ovaj grad velikog srca, velikih spoznaja i mislim da smo mi prevazišli ovu situaciju sada i u budućnosti. Pa to nije u redu. Ne bojim se, nema razloga. Kalemu, koji je proputovao cijelu Europu, ovo je prvi nastup u Splitu i to u kazalištu mladih s toplom dobrodošlicom u intimnoj dvorani. Kamerni prostori su zapravo ono što nama jako prija, gdje možemo da ostvarimo lepu konekciju sa publikom i da to donesemo kao da smo svi zajedno, recimo, za stolom nekim. Ja sam uvijek slušao o tom nekom magičnom Splitu i stvarno sam jedva čekao da dođem da vidim i evo, nažalost kratko se zadržavam, ali ovo što sam vidio za ova 24 sata stvarno nosi taj epitet sa pravom. Domaćini tvrde Split oduvijek njeguje multikulturalnost, što nepromišljeni malobrojni bukači ne mogu promijeniti. Splitu su potrebne manjine, a i nama je potreban grad Split radi naših kulturnih sadržaja koje mi nudimo i upotpunjavamo cijelu kulturnu scenu ovoga grada. Nismo samo srpsko kulturno društvo, nego smo društvo za sve. I sa svim nacionalnim manjinama i sa većinskim hrvatskim narodom, naravno da smo tu i tu živimo i tu ćemo stalno surađivati. A to je potvrđeno s ovim uspješnim koncertom. Nakon prošlogodišnje odgode Kalem je ipak odlično primljen i u Splitu i u Kninu.